Državno natjecanje barmena koje se ove godine prvi put u Splitu održalo u slobodnom stilu, velika je promocija barmenstva, a ja naravno i kao novinar i kao turistički radnik uvijek kažem da su barmeni oni pravi promotori našeg turizma. Oni su onaj prvi kontakt sa gostom i zapravo ulaganje u tu barmensku struku je nešto što se Hrvatskoj dugoročno u turizmu može samo vratiti. Zato podržavam već godinama, zapravo od kad postoji Hrvatska sekcija barmena, ja sam uz njih što god mogu i koliko god mogu i privatno i poslovno pomažem da se zapravo popularizira to zanimanje, jer to je nešto zbog čega danas u svijetu ljudi jure doslovno sa natjecanja na natjecanje, a sponzori trče za njima da bi ih zapravo nagradili za dobre rezultate. Vjerujem da će i mladost Splitsko-dalmatinske županije, ali pritom naravno ne mislim samo na mladiće, jer u barmenskom svijetu je jako puno djevojaka. U Splitu ih još nažalost nema tako puno, ali ja vjerujem da će svake godine zapravo svako natjecanje iznjedriti i nešto novo. U svemu tome je naravno sajam Gast dao veliki doprinos popularizaciji i ove struke i ugostiteljstva i turizma generalno, a gledajući Split kao turističku destinaciju, sajam Gast mu daje i onaj sajamski pečat koji je neizbježan u jednom pozicioniranju turističkog grada kao što je Split, koji neizbježno apsolutno mora biti i sajamski i kongresni i odmorišni. U tom smislu svakako sajam Gast je nešto što podržavamo na sve načine. Godinama pratim barmene, bila sam na niz svjetskih prvenstava barmena i znam da su naši barmeni uvijek zaista među najboljima u svijetu. To nije floskula, to nije kompliment njima, nego zaista potvrda kvalitete koju rade. Osobno mi je žao što dosadašnji prvak Mario Majcen nije danas imao svoj dan, jer je na dosadašnjim svjetskim prvenstvima bio iznimno blizu nagradi svjetskog šampiona. Međutim, Dušan, naš ovogodišnji prvak, radio je danas izvanredno sa 4 flaše žonglirati. To je sam svjetski vrh. Lani je u Portoriku svjetski prvak među barmenima u fleru žonglirao sa 4 boce. Prema tome, hrvatski barmeni su i ovaj put pokazali da su u samom svjetskom vrhu.